Na katoličkom starom groblju Vukovaru održani su sprovodni obredi za fra Marijana Glamočaka, člana Hrvatske Franjevaške provincije Svetoga Čirila i Metoda iz Franjevaškog samostana u Rovinju, te župnika župe Svetoga Antuna Opata u Rovinskom selu. Sprovodne obrede predvodio je fra Dragutin Benedičić, župnik župe Sveto iz Osijeka. Nakon sprovodnih obreda, Misu zadušnicu u Franjevačkoj župnoj crkvi Svetoga Filipa i Jakova predslavio je pomoćni biskup Ivan Čurić uz koncelebraciju tridesetak svečenika. Uvodeću misno slavlje, rekao je kako smo dijelom ispunjeni žalošću i iznenađeni zbog nagle smrti Fra Marijana, ali smo i duboko ispunjeni vjerničkom utjehom. U tom raspoloženju utjehe, nade i vjere, svima vama, draga Rodvino, draga Franjevačko obitelji i dragi Vukovarci, izražavam najiskrenju sučut u ime naše Đakovačko osječke nadbiskupje. Fra Marian Glamočak rođen je 23. studenog 1946. u župi rođenja Blažene Djevice Marije Ljubunčići pokraj Livna. Svećane redovničke zavjete položio je 1971. u Zagrebu, a za svećenika je zaređen dvije godine kasnije također u Zagrebu. Dugi niz godina djelovao je u Hrvatskoj inozemnoj pastvi, a prije deset godina vratio se u Hrvatsku. Fra Marian je preminuo okrepljen svetim sakramentima u subotu 10. srpnja u Rovinju, u 75. godini života, 57. godini radovništva i 49. svečeništva.